nalazimo se ispred Nadbiskupske klasične gimnazije, jedne od najstarijih gimnazija u Zagrebu, ove godine proslavljenih 100 godina. Naš zaštitnik je Sveti Josip, a sada ćemo mog dragog prijatelja i kolegu Brunu iz razreda pitati zašto i zbog čega je on upisao ovu predivnu gimnaziju. Dobar dan, kako si? Evo, super sam. Molim te, reci nam zašto si upisao ovu gimnaziju? Pa evo, ja sam upisao ovu gimnaziju, iskreno nije mi bio prvi izbor, ali nekako sam upao, iskreno, drago mi je. Bilo je lijepo tu provesti 4 godine i da, eto. Hvala ti. Hvala puno. Mi idemo dalje. Nastavljamo s programom. Recite nam zašto ste upisali ovu školu? Pa htjela sam klasičnu gimnaziju upisati i super mi je što je ova škola uvijek ujutro i odlična su putovanja koja vam škola pruža u Grčku i Italiju, to je fakat super. Profesori su uglavnom susretljivi, neki više, neki manje i naglasak vam je na društvenim predmetima koji su stvarno super i profesorice iz hrvatskog su odlične i najbolja profa vam je iz likovne umjetnosti. Kolegice, vi ispričajte nam svoj put, svoje svjedočanstvo. Pa meni isto kao i mojoj kolegici, htjela sam upisati klasičnu gimnaziju zbog svih sadržaja koje ova škola nudi. Evo ga, hvala lijepa. Režija javlja da moramo ići dalje. Hvala i doviđenja. Evo ga, nalazimo se ispred Međubiskupijskog sjemeništa u Zagrebu. S nama je maturant sjemeništarac, generalni doktor, moj kolega David Đuroci, sakristan, moj imenjak. Davide, kako je u sjemeništu? Pa evo, u sjemeništu je dobro sad. Prošle su obnove nakon potresa i vraćamo se normalni života u sjemeništu. Kako usklađuješ obveze u sjemeništu sa školom? Pa evo, sveukupna situacija sad za vrijeme ove pandemije je dosta ležernija u školi i profesori imaju puno više razumijevanja. Desi se da završimo u samoizolacijama, tako da se može naći puno vremena za dodatne neke aktivnosti i obveze u sjemeništu. Davide, hvala ti i sretno ti dalje. Hvala. A mi idemo dalje. Dragi učenici, evo nalazimo se ispred nove škole. Trenutno nalazimo se u njoj zato što je stara škola pogođena potresom. Ovdje je prije bila smještena američka škola, no trenutno mi koristimo te prostore. O, Tomislav! Bog! Evo, tamo se leti intervju, reci nam, zašto si ti upisao ovu školu? Pa ja sam upisao ovu školu zato jer je dosta mojih prijatelja iz osnovne škole se odlučilo za ovu gimnaziju, te išao sam njihovim putem i ne žalim nijedno. Reci mi, ima li nešto posebno što ti se sviđa u ovoj školi? Pa sviđa mi se to što ima dosta izvannastavnih aktivnosti koje profesori organiziraju, onak kazališta i izlet izvan Hrvatske, tako da nikad vam neće biti dosadno. Tomi, hvala ti. A mi idemo sada obići našu školu novu i pokazati vam gdje ćete se vi nalaziti ako upišete ovu gimnaziju. Bruno! Ovo, Opet ti? da, evo baš idem na geografiju. Da. Mogu malo posjetiti geografiju, ajde. S nama je profesor Hlad ovdje, bivši učenik ove gimnazije. Profesore, na vaše iskustvo, vi ste isto bili učenik. Kako je vama bilo ovdje? Teško, teže nego danas, prelagano, samo se zaprkavate i to je to. Da. Jeste požalili što ste ovdje upisali ovu gimnaziju? Apsolutno. Evo, sada ćemo vidjeti što profesor Hlad zapravo misli o NKG-u. Profesore, kao što smo čuli, vi ste bivši učenik ove škole. Recite nam kako to da ste vi upisali ovu gimnaziju, bili u to doba? Pa upisao sam gimnaziju najviše zbog prijatelja Ela, koje također pohađa ovu gimnaziju, znači iz osnovne škole smo tu krenuli. Hvala vam, vidimo se. Ajde, Ovo je bio naš profesor Hlad, a mi idemo dalje u obilazak škole. Evo, iz režije nam upravo javljaju da se Nikola nalazi na školskoj terasi. On će vam više reći kako doći do škole. Nikola, preuzimaš. Možda se pitate gdje se naša škola uopće nalazi. Kao što vidite, mi se nalazimo na brdu, odnosno Šaladskom brdu, što zvuči dosta daleko i možda kao neka zabit, ali zapravo to nije. Bitno je samo da dođete do trga Bana Jelačića, a od tamo imate više opcija. Možete ići busom, možete se penjati u Šloserove i to će vam biti jako dobar trening prije škole, ili možete otići na 14-icu i onda pješke još malo do škole. Također, nakon škole brzo dođete do trga, što je super za kave s prijateljima nakon škole i komentiranja sveg što se tog dana dogodilo u školi. Sada ćemo vidjeti što ostali učenici kažu.
Upisao sam NKG jer je katolička škola i uči se grčki i latinski koji su mi uistinu pomogli da bolje razumijem jezike i ostale predmete i zbog prijatelja koji su išli sa mnom i u osnovnu. Kad sam upisala srednju školu, bio mi je veliki problem hoće li mi odgovarati zato što paralelno pohađam srednju plesnu školu. Nisam znala kako ću koordinirati dvije srednje škole, no nakon mjesec dana što sam došla u školu sam shvatila da su profesori jako solidarni i da su spremni izaći u susret. Zato jer u ovoj školi nećete rasti samo u znanju i u odgoju, nego i u duhovnom smislu, što kroz naše svete mise, nekakve duhovne obnove i razgovore sa našim duhovnicima koji su nam uvijek na raspolaganju, također sa našim profesorima i ravnateljicom. Ja sam ovu školu upisao na preporuku prijatelja. Čuo sam da su profesori dosta susretljivi. Neki. Da, neki. I evo, mislim, jako mi se sviđaju maturalci, to jest ovi veći izleti u Grčku i Italiju. Također ta neka duhovna i vjerska atmosfera. Ja sam u školu isto upisala na preporuku prijatelja jer sam čula da je škola jako kvalitetna, ali opet da nije baš prezahtjevna i stvarno mi nije žao što sam je upisala. Ja sam upisao NKG zato što je škola uvijek ujutro i to mi odgovara i atmosfera je opuštena i profesori su sasvim u redu i to. Ja sam također upisao zbog klasičnih jezika koji se uči sve 4 godine. Jer inače volim jezike. Upisala sam NKG zato što ima puno duhovnog sadržaja i zato što imamo 2 maturalca. Ja sam NKG upisala zato što sam znala da stručno osoblje i profesori imaju dobar pedagoški pristup prema učenicima i stekla sam prijateljstva koja ću njegovati cijeli život. NKG je super škola za rast u vjeri. Ono što je meni posebno bilo super, zbog toga što sam ja išla u 2 škole, 2 srednje škole, išla sam i u plesnu školu. I meni su profesori jako izašli u susret, imala sam odgovaranje po dogovoru i bilo mi je jako lagano stići sve obaveze koje sam pored škole imala. NKG sam upisao jer mi nije bio prvi izbor, ali na kraju sve ispalo jako dobro. Škola je stvarno super, M je klasična, M su postoji puno dobrih ljudi od prijatelja, od profesora do svih ostalih djelatnika, pogotovo ravnateljica. Škola se nudi puno izvanškolskih zapravo aktivnosti, od književnih, filmskih, dramskih grupa, imamo zbor, imamo zapravo čak i astronomiju. U staroj školi smo imali zvjezdarnicu, sada to na drugi način radimo, ali ne znam što sam još htio reći. Jedan segmenta koji će vas zanimati zašto upisati ovu školu, to jest neko moje mišljenje zašto sam ja upisao ovu školu, jest to što je ona klasična. Sadrži grčki i latinski sve 4 godine, te možda niste oduševljeni sa činjenicom da imate i glazbeni likovni sve 4 godine, no profesori koji se ovdje nalaze vrlo su tolerantni i dragi, stoga to je isto jedan od bitnih faktora zašto bi upisali ovu školu. Ja sam upisala zato što mi je brat išao u ovu školu i po njegovom primjeru sam vidjela da su stvarno profesori jako dobri i da mare kako ćemo ljudi izrasti danas sutra. Meni se NKG posebno sviđa pristupačnost ravnateljice. Profesori su veoma kolegijalni, općenito atmosfera je vrlo radna, ali zabavna i ostvario sam sva svoja očekivanja u NKG-u. Meni se NKG sviđa zato što su humanističke znanosti jako jake u ovoj školi, osjeća se neka posebna toplina i društvo je predobro. Ono što se nama još sviđa u ovoj školi je i sam zbor. Zbor se ovdje ocjenjuje kao predmet, a jedan od najvećih tradicionalnih koncerata koje imamo, naravno, tokom svake godine je i sam Advent na Šalati. Da, i također nam je jako drago što na tom Adventu i općenito zboru dobijemo mogućnost zapravo suradnje sa drugim zborima i drugim školama, što uvijek rađe mojim prijateljstvima i dobrim iskustvima. Ja bih istaknula književni klub Don Quixote koji sudjeluje u raznim literarnim natječajima i ima jako dobre rezultate. Također bih ukazala pažnju na časopis Ostvarenja koji je uradak naših učenika u kojem su svake godine sumirana sva postignuća naše škole.